Martinska, posebno starijim generacijama Šibenčana, nije obična plaža, nego kultno mjesto njihovog djetinjstva i mladosti. Kada se spomene to ime, naviru sjećanje na Pinicu, Slavku, na divna druženja. Svjedoči o tomu Dubravka Dunkić, koja je, otkako je uvedena kružna brodska linija, svaki dan na Martinskom. Sad ću stalno ići, ako je ona otvorena, stalno ću ići na Martinsku. Neću dalje nigdje, jer je to moje djetinjstvo gdje sam brojila sa mojim ovdje susjedima, prema tome to mi je ostalo u velikom sjećanju. Buveli, tikvice, to je bilo glavni oslonac za plivanje u ono vrijeme. Slavka, Pinice, Martinović nekako nije, premda je vozio, ali je Slavka bila žena i pol, mislim, ono stvarno, ako nemaš danas, sutra ćeš dati, a Martinović je djecu na buve ostavlja. Ako bi polizali sladoled, nemaju više. A ona je bila žena i pol, mislim, stvarno krasna. Mnogi stanovnici Dolca i Gorice kažu da sada kao da imaju kuću na plaži, jer im brodom Avalon do Martinske treba oko 5 minuta plovidbe. A sada kupimo ovdje kartu i 3 eura dademo i to je i povratna i sve. Evo, nema, ja sam sama. Kažem, dođe oko 4-5 sati ljudi s posla sa djecom ili sa unicima i tako vidim ovdje da se kupaju. To mene ne interesira. Glavno da vozi brod. Evo, ja nisam uopće išla, ali sam išla na banja dok ovo nije bilo normalno. Na banj svaki dan, kao i ovdje što sad ide na Martinsku. Ali ovo je moje život i djetinjstvo i mladosti sad u stare dane.